Lijep pozdrav, ja sam Toni Milun, dobrodošli na Instrukcije TV. Što radimo? Učit ćemo što su mješoviti brojevi i uspoređivat ćemo razlomke jednakih nazivnika. Što ćemo na početku naučiti? Vrste razlomaka. Pazite, postoje pravi razlomci, ali postoje i nepravi razlomci. Ali postoji nešto što se zove prividni razlomak. Potom ćemo vidjeti što je mješoviti broj, uspoređivanje razlomaka jednakih nazivnika, imat ćemo zadatak za učenike i roditelje, to je jedna ovako zanimljiva zagonetka, pripremat ćemo se za natjecanje i domaća zadaća. Pa krenimo s prvim primjerom. Koliki dio kruga je isjenčen? Na ovoj lijevoj slici imamo krug kojeg smo podijelili na 1, 2, 3, 4 jednaka dijela, bitno da su jednaka, i zato kažem da imamo četvrtine. Isjenčili smo jedan od ta 4 dijela i imamo razlomak 1/4. Drugi krug isjenčen malo više. Podijeljen je na 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na 6 jednakih dijelova i kažemo da imamo šestine. Isjenčili smo 1, 2, 3, 4, 5. 5 od 6 takvih dijelova, dakle, isjenčili smo 5/6 kruga. I u jednom i u drugom slučaju isjenčili smo dio kruga, odnosno manji dio kruga od cijelog kruga. Znači, manji od 1. Mi imamo dva razlomka, 1/4 i 5/6 koji su manji od 1. I oni se zovu pravi razlomci. Još ćemo sada u nastavku vidjeti kad su razlomci pravi. Zamislimo da smo isjenčili cijeli ovaj krug i ovaj dio. Isjenčili bi 6/6 kruga. A što smo mi naučili u prethodnoj nastavnoj jedinici? Dakle, odmah kad vidim da ja sam isjenčio cijeli krug, to je jedan krug, a ono što smo naučili je da je razlomačka crta predstavlja računsku operaciju dijeljenja. 6 dijeljeno 6 je 1. Ovaj razlomak se malo razlikuje od ovih. A sad pogledajmo sljedeću priču. Recimo, volim jabuke. Međutim, ja procijenim, evo skica jabuke, da je meni dosta pola jabuke. I pojedem prvo pola jabuke. Potom vidim da mogu i drugu polovicu. Znači, prvo jedna polovina. Potom još pola, znači još jednu polovinu i pojeo sam 2 polovine jabuke, odnosno cijelu jabuku. I sad mi se jabuka toliko sviđa da ja uzmem i od još jedne pojedem polovinu. Koliko sam ukupno polovina pojeo? 1 polovina jabuke, 2, 3. Pojeo sam 3 polovine jabuke. Recite mi, jesam li pojeo više ili manje od jedne jabuke? Odgovor je pojeo sam više od jedne jabuke. 3 polovine je broj koji je veći od 1. Kako ćemo mi sada znati koji je broj manji od 1, koji je veći od 1, a koji je jednak 1? 6/6 je jednak 1. Kad god je brojnik jednak nazivniku, brojnik kroz nazivnik, kad su oni jednaki, tada je vrijednost tog razlomka 1. 7/7 bi također bila 1. Kao što je ovdje bile 2 polovine. Ako pojedem 2 polovine jabuke, pojeo sam cijelu, pa je 2 polovine 1. Kad su brojnik i nazivnik jednaki. Ukoliko je brojnik manji od nazivnika, tada je vrijednost razlomka manja od 1. 5/6 je manje od 1 i 1/4 je manja od 1. I u tom slučaju kažemo da imamo pravi razlomak. Pravi razlomak je onaj kojem je brojnik manji od nazivnika. A ako je brojnik veći od nazivnika, 3 polovine, tada je vrijednost tog razlomka veća od 1 i mi imamo nepravi razlomak. Pa ćemo to i zapisati. Nepravi razlomak. Možemo li mi te 3 polovine, koji je razlomak, prikazati u nekoj kombinaciji? Pazite, vrlo rijetko ćete vi reći pojeo sam 3 polovine jabuke. Mi češće kažemo pojeo sam 1,5 jabuku. Znači 1 cijelu jabuku i još pola. Te 3 polovine je 1 cijela jabuka i još ova polovina. I to se kraće u matematici piše ovako. 1 cijelo i 1 polovina. Bez znaka za zbrajanje. I ovo ovdje je mješoviti broj. Primjer mješovitog broja. Svaki mješoviti broj se sastoji od prirodnog broja
i jednog pravog razlomka kojem je brojnik manji od nazivnika. Dakle, svaki nepravi razlomak čiji je brojnik veći od nazivnika se može zapisati u obliku mješovitog broja. A sada da vidimo kako se to može dobiti. Kako se preračunava jedno u drugo. Kako od 3 polovine dobiti 1,1 polovinu jer je to isto. Pazite, šta smo rekli? 3 kroz 2 je isto što i 3 dijeljeno 2. Pa ćemo podijeliti. Rećemo ovako. 3 polovine je isto što i 3 podijeljeno sa 2. 3 podijeljeno sa 2 je 1. Pišem 1. 1 puta 2 je 2. Ako ćemo pisati na duže, mi ćemo sad pisati ovako minus 2 i ostatak je 1. 1 podijeljeno s 2 ne može jer je ostatak manji od dijelitelja. E sada, znači ostalo je još 1 koji se ne mogu podijeliti s 2. Odnosno ostalo je 1 dijeljeno 2, a to je 1 polovina. 3 polovine je 1,1 polovina. Znači to je način preračunavanja iz nepravog razlomka u mješoviti broj. Kako ide obrnuto? 1,1 polovina. Da vidimo. 1, koliko ima polovina? 1 ima 2 polovine. I još ova 1 polovina su 3 polovine. To se dobije tako da se množi 1 puta 2 je 2 i ova 1 je 3. 3 polovine. Još nešto, znači rekli smo što je pravi razlomak, što je nepravi, kad je brojnik veći od nazivnika i on se može prikazati u obliku mješovitog broja. A što je to prividni razlomak? Prividni razlomak je onaj, recimo, 6 kroz 6. To je onaj koji se može zapisati u obliku prirodnog broja. 6 kroz 6 je isto što i 6 dijeljeno 6, dakle to je 1. 8 kroz 8. 8 dijeljeno 8 je 1. Ali ne mora biti samo vrijednost njegova 1. Koliko je to 10 petina? 10 dijeljeno 5 je 2. Zato je 10 petina prividan razlomak jer se može zapisati u obliku prirodnog broja. Da sam pojeo i 1/4 polovinu jabuke, koliko bih jabuka pojeo? 2. 4 polovine isto što i 4 dijeljeno 2 i zaista vidim da je to 2. Dakle, i ovo je primjer jednog prividnog razlomka. Drugi primjer. Marko je ispekao 7 palačinki. Evo ih, 7 palačinki. Zajedno sa svojim prijateljima, Lukom i Lucijom, pojeo je sve palačinke. I to baš tako da je svatko od njih pojeo jednako palačinki. Pitanje je koliko je svatko pojeo palačinki. U ovom ovdje primjeru igrat ćemo se još malo s mješovitim brojevima. Dakle, da je Marko ispekao 6 palačinki, a njih je 3, vrlo jednostavno bismo saznali koliko je svak pojeo. Ukupni broj palačinki 6 dijelim na 3 osobe. Marko, Luka i Lucija. 6 dijeljeno 3 je 2. Svak je pojeo po 2 palačinke. Ali kako ih je pojeo 7? Znači imamo malo veću vrijednost. Znači ovako. Od ovih 6 palačinki, svak je pojeo po 2. Evo ga, Marko, ove 2. Potom imamo Luka, ove 2. Lucija, preostale 2. I ostala je još 7. koju trebamo podijeliti na 3 jednaka dijela. Prvo ćemo zadatak riješiti grafički. Dijelili smo na 3 dijela i sad svaki od ova 3 dijela ide po jedinoj osobi. Marko dobija 1/3, Luka dobija 1/3, a Lucija svoju 1/3. I kako znamo mješovite brojeve, mi sada možemo reći koliko je svatko od njih dobio. Znači, Marko je dobio 2 cijele palačinke i još 1/3. I mi znamo da je to 2 plus 1/3, odnosno 2,1/3. Na koji način smo mi ovo još mogli izračunati? Jednostavno, ako 6 palačinki dijelim na 3 osobe tako da podijelim 6 sa 3 i dobijem 2, tako i 7 palačinki možemo dijeliti na 3 osobe. 7 dijeljeno 3 je, a što smo naučili u prethodnoj nastavnoj jedinici? Ako se ne može podijeliti, onda rezultat pišemo u obliku razlomka. 7/3.
Svatko od njih je dobio po 7/3. Dakle, imamo odgovor zapisan i na jedan način u obliku mješovitog broja i na drugi način. Sad ćemo mi još jednom pokazati zašto su te dvije vrijednosti iste. 7/3 je kad podijelimo 7 sa 3. Međutim, da bismo dobili mješoviti prikaz broja, krenimo mi s dijeljenjem. 7 dijeljeno 3. 6 dijeljeno 3 je 2. Znači, 3 u sedmicu stane 7 puta. 2 puta 3 je 6, pa možemo pisati -6, ali naravno, vi ste sad već 5. osnovne i to više ne pišemo. Idemo na pamet. 2 puta 3 je 6 i sad na pamet. Do ovih 7 je 1. 1 dijeljeno 3 ne može. Znači, to je to. Ostatak je 1. Znači, koliko smo dobili? 2 cijela i još ovaj 1 se trebao podijeliti s 3, a ne može se podijeliti s 3. Znači, 1 dijeljeno 3 je 1/3. Kad kažem ne može se podijeliti s 3, znači kažem i mislim ne može se podijeliti s 3 pa da dobijemo neki lijepi prirodan broj. Kao recimo kad dijelimo 12 sa 3 pa dobijemo 4. Evo, sad smo vidjeli zašto je 7/3 isto što i 2,1/3. Sad ćemo obrnuto. Mješoviti broj 2,1/3 ćemo vam prikazati u obliku razlomka i to nepravog jer je brojnik veći od nazivnika. Kako? 2 cijela, koliko ima trećina? 1 cijelo ima 3/3, a 2 cijela još 3, znači radi se o 6/3. Kako smo mi to mogli lijepo izračunati? 2 puta 3 je 6. I još ova 1 je 7/3. Dakle, 2 cijela i 1/3 je isto što i 7/3. Znači, prva, druga 3, 4, 5, 6, 7. Zaista ovo možemo pročitati kao 2,1/3 ili ukupno 7/3. Naravno, u nastavku ćemo još ovo vježbati. A sada jedna zagonetka. Zadatak za učenike i roditelje. Pročitat ću. 3 prijatelja išli su u motel. Recepcioner je rekao da soba košta 30 eura i svaki prijatelj da po 10 eura. Međutim, nešto kasnije, recepcioner se vrati i kaže ipak, soba košta samo 25 eura. I poslao je pomoćnika da vrati trojici prijatelja ovih 5 eura. Sad pomoćnik ne zna razlomke i on ne zna kako razdijeliti ovih 5 eura na 3 čovjeka. Mi sada znamo. I vrati svakome po 1 euro. Znači, sebi je zadržao 2 od ovih 5, jel tako? To znači da je svaki od prijatelja sobu platio po 9 eura, što je ukupno 27 eura. Pomoćnik je sebi zadržao koliko? 2 eura. I koliko je to ukupno? 27 i 2 je 29. A na početku su bili platili 30. Gdje je nestao onaj 1 euro? Rješenje zadatka i ostale zadatke s mješovitim brojem i uspoređivanjem razlomaka pogledajmo u nastavku.